2 žlice suncokretovog ulja, 100 g maslaca, otopiti, 2 decilitra hladne vode, 200 g kiselog vrhnja, netko kaže kisela pavlaka. Ostaviti da se kratko ohladi, samo 3-4 minute. Šesto grama crnog brašna, 10 g soli, standardni paketić praška za pecivo, inače predviđen za 500 g brašna. Dodati pola, opet dodati pola, i na posljedku dodati preostalo brašno. Sa kuhačom si malo pomozite, odvojite tijesto od posude kako bi ga lakše umjesili. Dodati samo 30-40 g istog brašna, kako bi postalo samo malo manje ljepljivo. Što je sada tijesto ljepljivije, to će na kraju biti ukusnije kiflice. Sa više brašna nego sam naveo, možete dobiti samo žilave kiflice, a što ne želimo ni ja, a ni vi. Promjer je 55 cm, a debljina oko 3 mm. Malo vode, papir za pečenje. Možete oblikovati i prutiće, ne mora to biti nužno oblik kiflica. Jedno jaje, pistacije, količina po želji, ali ipak što više, to bolje. To može biti i sezam, sjemenke suncokreta, maka i sl. Peći odmah bez čekanja i dizanja, znači odmah u pećnicu. Peći na 175 Celzija pola sata sa uključenim ventilatorom. Preporučujem da na pola pečenja okrenete lim da se ravnomjerno ispeče. Ili peći oko pola sata na 200 stupnjeva bez ventilatora. Ispod svakog mog videa, a ima ih više od 1000, je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u videu.